Vjerujemo da je premijer već uključio štopericu i prati koliko će se mediji baviti čelnim ljudima SDP-a, prije svega šefom SDP-a Peđom Grbinom, a onda i saborskim zastupnikom Arsenom Baukom, koji, kao što smo mogli vidjeti, koriste ili su koristili obilato naknade, iako je sada s tog moralnog i etičkog pitanja pitanje jesu li na to doista imali pravo. Naš sljedeći gost je Rajko Ostojić, bivši SDP-ovac, a sada nezavisni zastupnik iz kluba Socijaldemokrata. Dobar dan i dobrodošli. Poštovanje, dobar dan. Slažete li se vi s premijerom da nisu iste aršine, da sada gospodin Grbin i Bauk ne mogu prozivati Frku Petišića kad su i oni isto koristili nešto što im možda ne pripada? Naravno se ne slažem. Pa sedma sila, novinari istražuju, imaju potpuno pravo raditi kako trebaju raditi. Mislim da današnja naslovnica to jednog lista ga apsolutno demantira. Jel? Dokazano je, očito dokazano, to je na krajnjem slučaju priznao gospodin Grbin, da se služio, ako smijem reproducirati što je rekao, da je uzimao naknadu koju kad danas gleda baš i nije bila moralna. Ja bih tako zaključio. Jel? Nije bila moralna, vidim da su ga neki novinari već okarakterizirali da je primjer licemjerstva u politici. I dakle, to je naprosto činjenica. Ne možete živjeti na dvije stvari. Njegova obitelj živi u Zagrebu, koliko se shvaćam, dobio je sina, živi u Zagrebu. Ja sam iz Maksimira, čak znam gdje živi. Živi u stanu svog prijatelja. Vjerojatno prema, mislim, stanu dobiješ od sabora, može živjeti 20 godina bolje. Nije to problem što živi u stanu prijatelja. Dakle, živi u stanu prijatelja koji vjerojatno iznajmljuje stan. Sve lege artis. Ali zato dobije novac. Dakle, oni su koristili očito, ne samo on, nego i drugi, koristili su tu mogućnost da su nekad davno, prije 20 godina, došli iz Brača, Pule ili Slavonije. I znate šta rade? Cijelo vrijeme putuju. Evo, kaže gospodin Grbin da ne zna koja mu prava adresa. Pa putuje lijepo, vozarina, trošarina, lijevo, desno. Znate šta je rekao poznati Ostap Bender? To se sjećate, naravno, vi ste dobro educirani u književnosti. Ja vozim, benzin je moj, lova je vaša. Uzimaju lovu, mi im plaćamo, Anka, vi i ja, plaćamo Bauku, svaki put kad je u Dalmaciju, Peđi kad ide u Istru, on ispuni putni nalog. Dobro, nisu jedini. Predsjednica vašeg kluba koristi, ima na to pravo, ali vidite kako je to apsurdno. Svi, gospođa Krivec, gospođo Birić, svi. Mislim, je iz Križa, biti isto... koji je tu zapravo u blizini Zagreba, doslovce, jer pretpostavljam da ide svaki dan doma. Jer... Ma naravno, dakle, to naprosto, ja vam govorim, to, mislim, ja govorim mršinu, ali činjenica da je da je gospodin Grbin digao veliku frku, imao jedan veliki teatarski nastup sa dramatskim pauzama, djelomično i dramatičnim pauzama oko Frke Petišića, vidite kako se vrati, bumerang. I to je tako. Danas nije skrušen, danas je pretenciozan, još uvijek objašnjava gdje je dom, šta je primarna obitelj, šta je sekundarna obitelj i tako dalje. Bez veze, ukratko. Da sam na njegovom mjestu, ja bih otišao sa mjesta predsjednika SDP-a, ne zbog ovoga, nego zbog svega što se nakupilo dvije godine. On naprosto ima loš rejting. Krenulo, pa riješio se balasta u klubu, odnosno u stranci posebno. Pa, gledajte, ja sada sam jedan malo, da se mi ne znao, sad bi ja se digao iz vašeg studija kad ste rekli da se riješio balasta. Dakle, tako balasni, on to je... Aha, tako, citirate njega. Onda citirajte njega, jel? Prema tome, pa, to su teške riječi. Ako je to ikad rekao balast, ne vjerujem da je to rekao. On je oprezan čovjek. On naprosto ne zna šta radi. On nije kadar voditi SDP, to vide naši građani, njegov rejting je katastrofa. Iako svi oni koji su potpisivali protiv Bernardića, od Dončića, gospodina Dončića do ekipe, sad naprosto treba napisati na lijepo pismo, zahvaliti se i reći, Peđa, ajde ti lijepo kući. Vidjet ćemo će to napraviti. Teško da... Stamano, oni misle da su se sada stabilizirali i da kreću u jednu novu etapu za SDP, pripremaju se za parlamentarne izbore. No dobro, kad smo još sad se dotaknuli pa ćemo se vratiti na ove neke još druge aktualnosti. Mm-hmm. Klub Socijaldemokrata, dakle, udruga je registrirana, namjera je da se do kraja godine... Da se transformira u vesu. Ali vi niste, recimo, član te udruge. Pa zato što se ja bavim politikom. Da se baviš politikom, moraš ići u političku stranku. Ako se bavim aktivizmom. Udruzi su, čini se, svi iz kluba, osim vas i gospodina Brumića. Ja ne znam koliko još ljudi nije bilo u klubu. Dakle, to je naprosto, ne zbog GDPR-a, nego možda će nekoga, 4-5 ljudi nije u udruzi, ali to nema veze. Mi smo nezavisni, mi smo u klubu Socijaldemokrata. Čemu uopće udruga? Zašto se, ja sam danas se bavio i govorio ime našeg kluba o zakonu, dakle, o strukovnom obrazovanju. Tako da, naprosto, ja mislim da udruga ovaj čas nije bila potrebna, trebala osnovati stranku, ali svaki ima pravo na mišljenje. Mi smo demokratski klub, izglasali smo, ja to poštujem i dalje govorim ime kluba i tako će biti dalje.
Dobro, stranku neko mora voditi. Dakle, proći će ovo vrijeme, mi zapravo nakon ove godine, sljedeće su već nekakve predizborne aktivnosti, svako očito planirate izaći na izbore. Tko je te neki čovjek koji bi trebao voditi socijaldemokrate? Kad se formira stranka, će se napraviti, naravno, napravit će se lege artis izbori unutar svih onih koji se želi uključiti. Izabrat će se predsjednica ili predsjednik. Članovi će izabrati, nećemo nikoga izbacivati. Ja se bar nadam. Hoće biti Šalabahtera, mislim, hoće biti dogovorno. Vidimo da to u ovim nekim drugim strankama funkcionira i to dosta dobro. To je, kako sam shvatio, Dončić je to cijelo vrijeme govorio, da ne bude jedan kandidat. Jel? Tako kako vidim, to tako funkcionira SDP-u. Ako ne funkcionira, onda naprave drugo. Izbace svi oni koji se žele kandidirati. Marasa, primjerice, mene, jer sam se mislio kandidirati za zagrebački SDP. Maknu one kandidate i izaberu sebe. Pravo ste, to Dončić, Ahmetović, Grbin, rade, taj trojac, taj trokut SDP-a. Dobro, hoćete li svi kandidirati za liderstvo? Pa ja nisam... Imate ambicije biti predsjednik? Pa ja sam vam 22 godine u politici. Bio sam prije 22 godine zamjenik ministra, prije 7-8 ministar, sad sam saborski zastupnik, prema tome znam što je politika i pričekam kad dođe vrijeme kad se stvore političke stranke. Dobro, imate ambicije? Ili? Pa da nije će da nema ambicije, ne bi se bavio politikom. Mm-hmm, dobro, znači novi šef socijaldemokrata. A ne, nisam odgovoran to pitanje, nego inače ja imam ambicije. Nisam odgovoran to pitanje. Ja sam vas pitala za tu konkretnu ambiciju, dakle, liderstvo, prvi čovjek. Ako me pitate na konkretnu poziciju, pričekajmo vrijeme, ali ambicije općenito imam. Cijeli moj život je puno ambicije. Dobro, vratimo se sad na ove afere. Po vašem mišljenju, vidimo da bez obzira na sve HDZ-u taj rejting baš previše ne pada, a vidimo stalno, bavili smo se sada, kaže premijer, jednom gnjusnom medijskom pričom oko Frke Petešića. Uspoređivali ste vi donekle svojim slučajem Peđe Grbina i Arsena Bauka. Mislite li da je Frka Petešić tu isto zapravo jako pogriješio? Sve što sam rekao za Peđu Grbina vrijedi za Frku Petešića. Treba i se maknuti. On sa mjesta predsjednika SDP-a, on sa mjesta šefa kabineta premijera. Ali dobro je rekao premijer, polemos, polemika, argumenti. I neće dati Horvata. Pa koji je argument, gospođa Bilić-Keselović, da Horvat ostane ministar graditeljstva? Ne postoji. 2 godine nakon potresa nema nikakvog gradilišta. Znači, nema argumenta, to je poruka Plenkoviću. Polemos, argumenti, Horvat, 0 bodova, treba ga maknuti odmah, jučer. Dobro, stalno se spominje ta neka rekonstrukcija koja je demantirana u Banskim dvorima. Dakle, ima tu sad već nekoliko, možemo reći, slabih točaka. Neki, kao što je rekao gospodin Čačić, su podkapacitirani, pa je ušao jednu svojevrsnu polemiku sa premijerom. Gospodin Čačić je na izlaznim vratima, ja ga znam jako dobro. A jel? I on na izlaznim vratima iz ove koalicije. Danas sam čuo sam da se negdje pročitao sam u novinama, da se Bauk kladio s nekim novinarima, da će na 10.000 kuna da će se vratiti na Brač na kraju mandata sa idejom čao đaci, ali što je biti nevjerojatno. Znači, niti je Sabor đaci, niti su njegovi glasači đaci, a vi ja se nećemo kladiti, ali ja vam mogu zasigurno reći, to je naprosto, se bavim politikom, da je do lipnja rekonstrukcija vlade neupitna. Dakle, 4, 5, 6 mandat ministara ili ministrica, ja ih ne znam, je neupitna, jer to su argumenti. Dobro, koji su ti? Pa Horvat je zasigurno među njima. Dakle, nisam ja premijer, ali naprosto kad ih procijenjujete, kad gledate njihov rejting, zasigurno to nije Zdravko Marić. Jer, Zdravko Marić je najdugovječniji, svima, jako svi pohvalno gospodinu Mariću govore, čak i iz oporbe, nisam baš čula da je neko rekao da je on nešto krivo napravio, pa, vidimo sada i sve paketa mjera. Mi od uvijek imamo popularne ministre financija, dakle, od uvijek, dakle, od Mate Crkvenca preko Šukera, Slavka Linića do Zdravka Marića, Borislava Lalovca, da ne zovore. Jako neobično, su najomraženiji ministri u svakoj vladi. U istinu, meni sociološki potpuno neobjašnjivo. Ne, upravo ste, sad ste me baš nasmijali, ja sam puno tome razmišljao, nemam odgovor, ali to je činjenica. 5 zadnjih ministara. Dobro, nisam sigurna da je Slavko Linić bio omiljen, ali dobro, koliko ga pamćim nisam. On je bio, mi smo imali isto ovaj rejting naših ministara, među prva tri su bili on, ja, Ante Kotromanović, dugo, dugo vremena. Mislim, znam jer sam, nažalost, morao pratiti svoje rejtinge. Izblijedilo mi je sjećanje, dobro, moja greška. Vjerujte mi na riječ. Da, dobro, obnova. Sjetite se fiskalizacije, sjetite se lauda, sjetite se aplauza svih građana. Znate, da napokon znate kad imate račun u kafiću za vodu i tako dalje. Lauda je dobio na otvorenoj sceni.
Zbilja. Dobro, to je bio potez, ima i ovih drugih oko stečajeva, zbog čega se na kraju razišao i sa Zoranom Milanovićem. Ali to su uske fokus grupe, on je očito išao populistički. Možda je tome razlog. Možda zbilja populistički su napravili neke mjere koje mi očito nismo dobro detektirali. Ali to je tako. Moguće. Dakle, evo, kažete Horvat sigurno zbog obnove, ali je li tu onda odgovornost cijele vlade pa i samog premijera? Naravno, ja mislim da su za obnovu u Zagrebu i obnovu na Baniji, na Banovini. Dobro, ali evo, oporba je išla samo na opoziv Horvata. Zašto? Pa loša odluka, trebalo ići na sve. Dakle, tu su kriv Plenković, jer on je šef. Tu je kriv, dakle, Horvat, definitivno, kao ključan čovjek obnove. Vanđelić, definitivno, koji je već otišao. Gradonačelnik Tomašević, nedvojbeno. I tu je peti. Zašto nedvojbeno? Evo, zanimljivo da ste spomenuli. Peti je ključan čimbenik, ključna osoba, o tome ministrica kulture, jer je cijeli niz projekata stavila na mjesto renoviranja, što je naprosto nemoguće u kratkom vremenskom intervalu. Pa zato što gradonačelnik naprosto Zagreba, on je tu već godinu dana, dakle naprosto je moralo biti brži. Oni kažu da jesu bili brži u odnosu na ono što je ugovoreno, što je bila namjera za grad Zagreb, da su oni to otkad je pokojni Milan Bandić nestao sa scene na taj način zapravo ubrzali jako puno tog novca iz ovog poznatog fonda solidarnosti o kojem toliko priča. Ako se pripremate na funkciju na kojoj se on priprema, ja sam očekivao da će on doći sa hrpom argumenata, projekata i tako dalje. Gospodin Bandić je imao fetiš na fontane, a čini mi se vozeći se k vama, vozeći se po Zagrebu zadnjih mjesec dana, čini mi se da gospodin Tomašić ima fetiš na ležeće policajce. Dakle, to je svaki 100 metara jedan ležeći policajac. Oni su se pripremali već 15 godina. Inače, cijenim tu ekipu, cijenim gospodina Celakovskog primjerice. Oni su trebali doći sa projektima. Imaju u svome uskom timu, užem timu, najužem zamjenika, gradonačelnika, arhitekta, trebali su svaki kvart ići projekt, a ne ležeći policajci. Vi govorite kao da su naslijedili neki uređeni grad bez problema, bez gomilu financijskih dubioza, skrivenih računa, kostura iz ormara, velikog zapošljavanja. Ali ja nisam vidio niti jedan projekt, možda ste vi vidjeli. Ne znam, za godinu dana projekt, ali treba... Projekt koji se prezentira. Ma gledajte, ali kad se na to pripremate, ponovit ću, to sam rekao 2-3 puta, pa će možda biti dosadan. Ako se pripremate za neku funkciju, a Tomašević se priprema već 2-3 mandata, kao i Puljak u Splitu. Čekali su svoju prigodu i dobili su. Onda nosite projekte. Ja kad sam se pripremao za poziciju ministra zdravstva, ja sam donio u roku mjesec dana i usvojio u Saboru zakon o medicinski pomognutoj oplodnji. Točka. Znači, pripremaš se u Saboru, on je sjedio u skupštini. Sad sam mi dali opet šlagvort za sljedeće pitanje. Ministar Beroš, je li on ta slaba karika? Pa ja sam ga ocijenio pre neki dan u Saboru vrlo jasno. Dakle, mortalitet, broj umrlih, broj inficiranih, odnosno broj ljudi koji su išli na cijepljenju, ocjena katastrofa, definitivno katastrofa. Treće, dakle, išao je napadom potpuno nepotrebna liječnika obiteljske medicine. Dakle, opteretio je te liječnika obiteljske medicine nevjerojatno. Gospođo Bilić-Kesterović, zatvaraju se punktovi za vakcinaciju diljem Hrvatske. Umjesto se ti punktovi gdje imate sestre, doktore, studente, pretvore u punktove za gledanje BAT testova, odnosno PCR testova, znači samo promijenite testove, on to šalje liječnicima obiteljske medicine koji ne znaju di je glava. Dakle, o tome sam govorio u Saboru, to je neprosto, nije to zdravo razumski. Ja sam mu rekao, ko vam je to preporučio ministar, smijenite ga, ali ćete vi biti smijenjeni. Dakle, što je napravio sestrama, to znate i sami kada je rekao, dakle, da čak i sestre znaju napraviti BAT testove. Danas su sestre, naše oduvijeka, danas su visoko obrazovane. Imamo prvog medicinskog tehničara, prvu sestru sa doktorom znanosti. Dakle, odnosi se sa takvim ponašanjem prema liječnicima, sestrama i prema građanima, ja mislim, dakle, da nažalost njegova, a to vidimo iz rejtinga, jel, od najpozitivnijog, sada je u skupini najnegativnijih, nažalost, bljedi. Što onda mislite o ovoj novoj strategiji za cijepljenje? Mislite li da to uopće može uroditi plodom? Ili smo mi kao društvo dosegli taj neki plafon od, čini mi se, negdje malo manje od 57% ukupno cijepljene populacije? Njegova odgovornost je još veća. On je u Saboru to branio cijelim nizom argumenata. On dolazi iz 10. izborne jedinice gdje je dobio najveći broj preferencijalnih glasova i zahvalio se svima onima koji su glasali. Sjajni, pametni, genijalni ljudi kad su mu dali glasove. Sad isti ljudi ne žele se cijepiti. Pa ne može ih on natjerati. Što bi bilo rješenje? Kako ne može? Kako, medicinom temeljenim dokazima.
ne ispadima, ne slikanje, ne fotografiranje sa estradnim pjevačicama, ne ulazanjem. Dakle, Stožer je izgubio na svoje vjerodostojnosti. Pa tako je, pa upravo time. Da, pa time, da... dakle, mislim, fotka govori više od riječi. Možete 100 puta, 1000 puta govoriti. Dakle, ali ako fotka, gdje se kaže, pa ako kaže, ako to ne radi ministar, potpredsjednik vlade, premijer, saborski zastupnik, moj doktor, pa neću ni ja. Dakle, bila je naprosto slaba sjedenje na cijepima, sjetit ćete se Capaka. Dakle, to je naprosto bilo... Dobro, ovo sad su se povukli, kažu da su riječ dali stručnjacima, ali da je neko vrijeme, očito da je to bilo planirano, vidimo da nema tog stožera više, ali da svejedno, kada su riječ glavnu po njima imali u medijima stručnjaci, nije se poboljšalo cijepljenje. Je li to uopće argument? Ma, nije to argument, nije to argument. Dakle, trebalo je naprosto ići na temelje, na činjenice, na argumente, na dokaze. Oni se svemu tome nisu izgubili. Sjete se, cijepi se, sjete se platforme koji su radili, ne znam kakvi IT stručnjaci itd. itd. Dakle, bilo je cijeli niz loših, nećemo govoriti unazad, ali činjenica je da smo po broju preminulih, broj 1 ili broj 2 u svijetu, točka. Nema tu statistike, to je naprosto činjenica. I to ja ne tražim da je neko kriv, ne želim da neko visi, ne želim da se neko smijeni, ali naprosto moraš biti odgovoran za sustav koji vodiš. Ili ti, ili predsjednik, dakle, Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, ili predsjednik Hrvatskog epidemiološkog društva, netko koji to skicira, koji to napravi. Ova sad cijep, šta su rekli da će napraviti Uber vozači, šalim se, da će ići cijepiti kod kuće. To je sve jako, jako malo, čini mi se meni isto kao po moru, ali dobro. Još pred kraj razgovora, tiče se naravno i vašeg resora kojim ste bili na čelu kao ministar i liječnik ste. Dakle, te famozne liste čekanja, vidjeli smo neki dan kao da je ova COVID situacija napravila neko svojevrsno čišćenje. U smislu da su se neki pregledi ipak skratili, je li to zbog toga što ljudi jednostavno u ovom ovoj pandemiji nisu ni išli na naručivanje. Prvi ključan razlog je to, ljudi se plaše ići na preglede, to je naprosto, to vidim svaki dan. Naprosto... Mislim, zato pitam vas to što neki ravnatelji kažu da je to i djelomično zbog reorganizacije unutar sustava. Djelomično, da, osobito zbog preklapanja podataka, tu moram pohvaliti IT službu, evo pohvaljujem Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, ali ljudi ne žele ići u bolnice ili u bolnicu je klasterirani oboljeli, oni žele ići privatnicima. A politika HDZ-a znate kakva je u zdravstvu. Svi ću privatnike. Kad je god HDZ na vlasti, privatnici u zdravstvu su u dobiti. Njihova dobit prije je iz godine u godine više milijunska i to je naprosto činjenica. Sjećam se uvijek kad sam preuzeo 12. da se trebala graditi nova bolnica, privatni medicinski fakultet i samo kad sam zatvorio pipu, kad sam napravio objedinjenu javnu nabavu, kad sam uštedio u prvoj godini 500 milijuna kuna i stvorio 500 milijuna neprijatelja, sve je stalo. Sve je stalo. Muza. Više nema krave muzare, nema pritoka, nema love, sad ponovo rastu. Nisam protiv privatnika, da me krivo ne shvatite. Svaki privatnik je dobra kompeticija i konkurencija nama u javnom zdravstvu. Bez konkurencije nema kvalitete, ali sad je svi činjenica, ljudi ne žele u bolnice, jer u bolnicima ipak, nažalost istina, ono što govore gospoda iz Mosta, ipak je veća koncentracija COVID-a ili sličnih virusa nego u parku ili nego kod privatnika. Ništa, hvala vam za danas, bit će još prigode. Vidimo da se stalno događaju te neke promjene i na političkoj sceni, a ne manjka ni afera. Hvala na današnjem gostovanju. Hvala vama. Idemo na kraću stanku, nakon toga ponovno se vraćamo o temi Ukrajine. Analizu ćemo napraviti sa mojom kolegicom Anom Mlinarić. Ostanite s nama, donosimo još ponešto.